počinje novi dan. Počinjem ga mirom. Svjesno gledam unutar mojih zatvorenih očiju. Ja sam ova svijest koja svjesno gleda. Osjećam spokoj i mir. Duboko dišem, udišući svjetlo i energiju novog dana. Sa svakim udahom moje tijelo se revitalizira i puni energijom. Osjećam život u svakoj stanici moga bića. Osjećam energiju koja će me nositi kroz ovaj dan. Ovaj dan proživjeti ću svjesno. Svakim izdahom stapam se sa svemirom i postajem jedno sa izvorom života. Ja kreiram svoj život. Ja kreiram današnji dan. Danas ću svjedočiti čudima života. Otvaram se danas za blagoslove i obilje na svim poljima. Danas će biti fantastičan dan. Osjećam zahvalnost i jasnoću. Ja sam kreator svog života. Kreiram ovaj trenutak, događaje, ljude i situacije koji će služiti ne samo meni, nego i svima koje danas susretnem. Otvaram vrata života koji želim živjeti. Danas ću svjedočiti sinhronicitetu koji će mi potvrditi da manifestiram svoje snove. Kakav će ovo biti dan? Idem ga radosno živjeti. Uzbuđeno i s ovom novom energijom vraćam fokus na svoje disanje. Ponovno osvještavam da vidim unutrašnjost svojih vjeđa kroz koje dopire svjetlost novog dana. Polako otvaram oči, udišem radost i uzbuđenje ovog dana u kojem ću svjedočiti kreaciji života.